Nalazimo se ispred Županijskog crvenog križa. Razgovarat ćemo sa ravnateljicom, gospođom Vesnom Čavar. Poštovanje i dobrodošli u dnevnik kanala RI. Dobar dan. I odmah ono u biti najbitnije, koliko trenutno vidimo Ukrajinaca je sve više na području naše županije, koliko ih je trenutno, imate li neku konkretnu brojku? Pa to je jedna promjenjiva brojka, dakle mijenja se iz dana u dan, rekla bih možda čak i iz sata u sat. Jučer sa završetkom radnog vremena bilo je 46 popisanih, što djece što žena. Danas za sad imam prijavu još četvero, dakle dvoje još na području Crikvenice i dvoje na području Krka. Popis traje cijeli dan, dakle ja ću vjerojatno imati točnije podatke negdje pri kraju radnog dana. Recite mi, gdje se oni smještaju? Je li to privatni smještaj? Znaju li gdje dolaze? Jesu li to obitelji, prijatelji ili neki javni smještaj? Za sad je to sve nekako u privatnom aranžmanu, odnosno veliki broj ukrajinskih radnika, muškaraca je zaposleno kod naših poslodavaca na našoj županiji i oni dovode svoje obitelji, znači žene i djecu ovdje. Ti neki poslodavci su im osigurali privremeni smještaj. Dolaze kod svojih prijatelja, kod rodbine. Dakle, uglavnom je to u privatnom za sad sve. Da li će se ići u neki drugi smještaj, da li će biti potrebe, o tom potom, dakle to ćemo tek vidjeti nakon određenog vremena. Dosta i ljudi nam se, građana, javlja sa upitima kako mogu pomoći, na koji način. Postoji li neki konkretan kanal kojima mogu pomoći? Ono što je trenutno aktualno od strane Hrvatskog crvenog križa da je apel objavljen. Objavljen je žiro račun koji mediji isto tako komuniciraju prema javnosti i hvala vam na tome. Za sada ne prikupljamo materijalna dobra, još nismo krenuli u to jer to mora biti organizirano i mora se znati točno što se prikuplja, gdje se prikuplja, kada. To se mora jako dobro evidentirati, znači nije to, ne smijemo si dopustiti stihiju, dakle nije to neozbiljna priča. Imamo najavu od Hrvatskog crvenog križa da ćemo u ponedjeljak dobiti konkretne informacije. A drugo, delegacija Hrvatskog crvenog križa zajedno s izvršnim predsjednikom idu prema granici Ukrajine, neće vjerojatno prijeći u Ukrajinu, ali će gledati gdje su ti smještani kapaciteti, odnosno prijem tih silnih tisuća izbjeglica. Prema tome ćemo vjerojatno dobiti onda konkretne objave, odnosno upute, i mi ćemo tad javnost izvijestiti zaista na detaljan način što će trebati prikupljati. Moramo se držati nekakvog reda da ne napravimo kaotično stanje. Znamo da postoji određena jezična barijera, imate li potrebe za prevoditeljima? Pa naša društva imaju direktan kontakt sa svakom izbjeglom osobom, znači mi ih moramo evidentirati kod službu traženja. Za to imamo obrasce na hrvatskom koje su naši obrasci, ali imamo ih i na ukrajinskom i na engleskom jeziku. I tu nam nekad posluže oni koji su ih primili kod sebe, oni koji vladaju hrvatskim i ukrajinskim. No javili su se i građani sami od sebe, ima ovdje Ukrajinaca koji žive kod nas, koji rade kod nas i zaista su ponudili se, imamo jednu cijelu listu takvih ljudi koji će nam pomoći. Dobro će nam doći u trenutku kad budemo pružali psihosocijalnu podršku nas izbjeglim osobama, a imamo već i takvih upita. Tako, vjerujem da je najbitnije možda i pratiti vaše ažurirane internet stranice gdje možemo pronaći zapravo sve informacije i one najrelevantnije. Pa mi najviše objavljujemo na društvenim mrežama, znači Face stranica, Facebook je nekako najbrža nam. Objavljujemo informacije od strane Hrvatskog crvenog križa, a ako u ponedjeljak budemo išli u akciju prikupljanja materijalnih dobara, vjerojatno ćemo napraviti i jednu tiskovnu konferenciju pa ćemo daćemo informacije, dakle, iscrpno. Dakle, više u ponedjeljak. Hvala puno na razgovoru. Hvala vama. Eto, toliko, čuli ste kako i na koji način se možete vi uključiti u pomoć Ukrajincima koji pristižu sve više u našu županiju. Najbitnije, dakle, pratiti Facebook stranicu Crvenog križa Primorsko-goranske županije.